Imamo čast predstaviti ovaj 27. smotru maslinovog ulja i ekstra djevičanskog maslinovog ulja i uklopi se tako i dvadeset smotra naših vina južne istre ovim putem pozivamo sve naše maslinare i naše poljoprivrednike da, da e, donesu ulja u, i vina u naš ured u agroturistu a isto tako mogu nazvat pa možemo mi ići po e, ta e, vina uzorka ulja i vina. Sve normalno moramo se držati naših epidemioloških mjera. I zato je bolje da se nazove prije i najbolje bi bilo da se dostave uzorci u naš ured agroturiste. Znači do prvoga imamo taj rok, ali pošto su te mjere, malo smo produžili tako da se ima još vremena cijeli ovaj drugi tjedan skupljati ta ulja i vina. nadam se da će vas biti puno jer smo prepoznatljivi već ne samo tu kod nas E, lokalno nego i e, međunarodno, uspjeli smo, imali smo vrhunske rezultate i u Oljo del Mediterraneo koji isto tako se uklopi u našu smotru, zato jer će nam oni raditi organoleptičku analizu ulja što je velika čast i uz to imamo i drugu smotru e, Loro de Listria. to je sve, u jednu našu manifestaciju koju smo htjeli uveličati ovim putem. Sam događaj ne znamo od baš kada će biti, moglo bi biti u mislim u petom mjesecu, ali pošto su moramo se držati naših mjera covid tog virusa covid 19, nadamo se da će sve ići svojim putem kako treba ići ali svi će biti uglavnom obaviješteni za, za manifestaciju ili kao prošle godine manifest, manifestacija se održala u sedmom mjesecu ali smo sve e, diplome, medalje i ostalo e, poslali putem pošte. Evo, zato pozivam još jednom sve naše maslinare da, se, da donesu njihove uzorke, zato jer e, smo vidjeli da su veliki postali, e, veliki, e, a počeli su sa velikim manama u ekstra djevičanskim maslinovim uljima, tako da i ove mlade naše maslinare pozivamo na ovu našu manifestaciju i da se pozovu sa njihovim uljima. Hvala.